Hrvatsko amatersko kazalište Travnik počelo je sa radom u jesen 1993. godine u Novoj Biloj, i to na vlastitu inicijativu mladih, ljudi, volontera, koji su i u to takom teškom periodu pronašli vremena za umjetnost, kazališni izričaj, kao i nadu za bolja vremena. Kada je programski dio u pitanju, članovi Hrvatskog amaterskog kazališta Travnik su u više navrata prezentirali predstavu pod nazivom Pobuna u Kokošinjcu, čiju je režiju i adaptaciju po motivima Nika Parka i Petera Lorda prilagodio redatelj Anto Bilić. Bilić je za našu emisiju govorio o važnosti ostanka mladih u Bosni i Hercegovini, kao i njihovog izlaska na predstojeće oktobarske izbore, te poštivanja njihovih odluka. To donošenje odluka je ključ za mladog čovjeka u Bosni i Hercegovini. Pazite, kako mladom čovjeku vratiti nadu, volju, želju za onim što mu je uništeno? Mladi ljudi ovdje žive kao i svugdje, jer žive virtualni svijet, oni ne žive stvarni svijet. Oni se jednostavno okrenuli virtualnom svijetu i oni u tom beznađu, pazite, kada čovjek ne priznaje znanost, kada ne priznaje kritiku, kada ne prihvaća, kada hoće samo da mu se plješće, a mladi ljudi nisu takvi, oni se ne snalaze u takvom društvu. Bilić je u nastavku kazao kako se mladima nudi veoma malo kulturnih sadržaja. Pazite, mladi ljudi poznaju svijet puno više od nas nego što mi mislimo. Mi ne možemo njima kreirati njihova mišljenja jer su ljudi otišli korak ispred, kao što smo mi bili ispred svojih roditelja, jel? Nismo se u nekim stvarima razumjeli, nije sve ispravno što mladi promišljaju, ali ja se moram složiti s tim da je sigurno 80% ti mladi ljudi poznaju bolje problematiku i bolje bi riješili probleme ovdje u Bosni i Hercegovini. O važnosti kulturnih događaja razgovarali smo i sa direktorom turističke zajednice kantona Središnja Bosna, Miroslavom Matoševićem, koji je kazao nešto više o samoj važnosti Hrvatskog amaterskog kazališta Travnik. Danas je zgrada kazališta u funkciji, odradili smo, evo ja sam sam glumio bar u nekih 700 izvedbi do sad. Pogledajte, već je to 20 nešto godina na sceni. Imali smo, ne znam, ja mislim preko 20 različitih predstava, a u principu radi se o apsolutnom amaterizmu ljudima koje niko ne financira. Znači, mi nemamo zaposlenog radnika, imamo zgradu, sami održavamo. Za kraj navodi kako u Hrvatskom amaterskom kazalištu Travnik egzistiraju i brojne sekcije, a sve predstave i aktivnosti su besplatni za posjetitelje.